Animirao sam cijeli ovaj video koristeći samo YouTube titlove. I ako trenutno ništa ne vidite, to znači da trebate uključiti titlove, a zatim pokušati ponovno pokrenuti video i tada će se pojaviti. Sada, vjerojatno usporava vaš uređaj, pa se unaprijed ispričavam. Ali komentirajte ako preživite ovaj video, a ako vam video ide presporo, možete ga podijeliti s prijateljem u Discord kanalu i pogledati pregled Eto, radit će puno bolje i vjerojatno možete zafrkavati prijatelje s tim. Samo pazite da uključite titlove u malom prozoru za pregled i moći ćete vidjeti sve titlove puno jasnije nego kad gledate cijeli video. Budući da je pregled na Discordu manji, radit će s boljim FPS-om i slike će biti mnogo jasnije. A za one koji još uvijek gledaju na cijelom ekranu, a sada kada sam vam zamrznuo uređaj, dopustite mi da vam ispričam sve o mom nevjerojatnom kanalu, gdje ćete pronaći cool animacije i zanimljive stvari o YouTubeu. Zato ne oklijevajte pretplatiti se, ekipo.